U plusu smo preko 2500 dolara u ovom trenutku, ali idem i sada potrošiti 100 dolara. Što ću kupiti? Pogledajte u nastavku, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto teme. Ako pratite kriptovalute i kripto teme, ljudi, vi ste na pravom mjestu, i ako još niste, slobodno postanite subscriber ovog kanala i naravno zapratite nas i na Twitteru, puno brži protok informacija nego ovdje, tako da ako imate Twitter, taj novi X, slobodno Kripto teme, obavezno tamo večeras u 8 sati, vidimo se i ovdje na kanalu u posebnom live streamu koji mogu gledati samo članovi kanala, tako da ako niste član, bože moj, upravo ćete postati član kanala i želim vam dobrodošlicu. Mi svaki petak kupujemo kriptovalute za 100 dolara petkom. U ovom trenutku imamo 7200 dolara na stanju. Znači u plusu smo otprilike 2550 dolara tu negdje. I danas je 46. epizoda, što znači da 46. puta petak stavljam 100 dolara. Ostalo nam je još koliko? 6 investicija po 100 dolara. I onda ćemo zaokružiti godinu dana, 52 tjedna. Bio je plan staviti 5200 dolara, 52 tjedna, 52 petka po 100 dolara, pa ćemo vidjeti kad krene cirkus kako će se to ponašati. Ovo što ću sad kupiti je samo moje vlastito mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. Kripto tržište je rizično, sami za sebe napravite vaše vlastito istraživanje. Ja vam mogu dati jedan jedini savjet, a to je ako želite podržati razvoj ovog kanala i ovo kripto putovanje, jedan jedini like tu dolje naložite, prokomentirajte što god želite malo temu i mi sada idemo na mjenjačnicu Bybit, idemo trošiti money, idemo potrošiti danas isto 100 dolara, danas ću ići usko, neću ići u širinu, neću kupovati puno kriptovaluta. Vi ako nemate nalog na Bybitu, link vam se nalazi dolje u opisu ovog videa, jedna od najvećih svjetskih mjenjačnica, slobodno si možete napraviti nalog, ali moju preporuku znate, imajte naloge na mnogim mjenjačnicama, uvijek je dobro imati naloge na mnogim mjenjačnicama, međutim, barem 90 do 95% svega što imate u kriptu držite vi ipak na vašim novčanicima. Neka kripta na novčanicima. Idemo sada na spot trading. Prva kupovina uvijek mora biti i uvijek će biti, uvijek ćemo ga ispoštovati, to je Bitcoin, pa makar simbolično, znači danas stavljam 20 dolara u Bitcoin, buy, a sada jedna velika kupovina, možda i najveća do sada, velika u ovoj rubrici sada definitivno, pa 60% cijelog fonda ću danas staviti u Ape Coin, bez obzira na cijenu koja je, bez obzira gdje se sada nalazi, stavit ćemo tu 60 dolara u Ape, buy. Idemo dalje na treću kupovinu. Treća kupovina će biti Sandbox. Na Sandbox ću danas staviti laganih 20, buy Sand, buy. Svi orderi su nam prošli, naše trenutno stanje 7192, evo u ovom trenutku. Bitcoin je trenutno najjači, najviše zastupljen Bitcoin. Onda imamo dalje broj 2 Cardano, Phantom. Cardano i Phantom su napravili brutalne skokove, tu sam baš zadovoljan kako smo ispogađali. ICP je napravio vrhunske rezultate i evo sad sam lagano počeo malo ići u širinu. Ljudi, ako niste pogledali slučajno gostovanje L'Appetit Ada na kanalu ili gostovanje Ivan Andrejević na kanalu, odaberite svoj sljedeći video, pogledajte, definitivno bilo je jako zanimljivo druženje i večeras u 8 sati ako ste član kanala se vidimo, a ako niste član, znate što vam je učiniti. Vidimo se.